dan, Sloboda narodu. Evo nas u novom podcastu. našu sagovornicu vole čak i oni koji se ne slažu s njom. Neki dan je žena u pekari rekla, ništa se ja s tobom ne slažem, a prava kraljica volim te ja i ajmo se slikati. I kad je došla u Sarajevo na drugi festival Sloboda narodu, sretali su je ljudi po ulici, a jednom sam čak s mojim očima gledala kako je jedna mlada žena skakala ovako oko njih rekla kako te volim i tebe i tvoje priluge <laughs> tako. Jelena Obučina, Nova S pregled dana. Jelena, dobar dan i hvala vam puno što ste danas s nama. Dobar dan i hvala vama na pozivu. Kažite mi kako ste? E, malo umorno, ali dobro. <laughs> ovaj drugi festival Sloboda narodu je vaš prvi boravak u Sarajevu. Kako yes. vam se sviđa grad? Mnogo vam je lepa Sarajevo i ljudi su divni. Hvala puno. O, tako da, s... o Bosni i aktualnoj situaciji u Bosni znate sve isto kao i mi ovdje, to vam je posao. Pa manje više, nisam sigurna da baš sve tako pomno pratim. Pa dobro, ali da. najvažnije stvari znate. Mm -hmm. uh, Jelena, ono što je meni jako zanimljivo to je da vaša informativna emisija pregled dana počinje komentarom to nekako nije uobičajeno za pravilo za novinarstvo jel kažu osnovno pravilo za nema komentara nego se moraju iznijeti činjenice i tako dalje komentar je ipak vlastiti stav voljela bih znati kako ste došli do toga i ono što je ključno pitanje za um, na grupu ovih podcasta jeste zapravo koliko ste slobodni u pisanju svojih uvodnih komentara za pregled dana na novo S. Hoćemo da počnemo od drugog ili od prvog? <laughs> tako, god je lakše. Okay. Okay. Uh, došli smo tako što smo jednog 5. oktobra htjeli da kažemo redakcijski komentar, uh, odnosno naš stav o petom oktobru, mm -hmm. tako je počelo. Nastavilo se tako što sam ja uh, sutrada napisala neki komentar o Ivici Dačiću, i tako je nekako spontano od, od jedne ideje da mi tražimo jednu zajedničku reč koja bi opisivala tri e, teme koje inače obrađujemo u pregledu dana pa eto da se s tim kao igramo došlo je do toga da odjedno je to tako spontano preraslo kao e ha ok sad vratili smo e, vratili smo to komentar na, na ponovo i e, kako da kažem ja, to, ja mislim da je to dobro ali je iscrpljujuće tim što također mislim da Pregledana je više nekakav autorski koncept ako bi mi gledali sada sa sa aspekta na primjer da li bi ovakva emisija mogla da se emituje ne znam na javnom servisu mm -hmm. onda bi se moralo znati da je to ipak neki stav autora i mora biti jasno jasno naznačeno. Izvinjavam se, ima čak i to da. pravilo da bi zapravo sadržaj koji su komentari koji su informativni morali biti razdvojeni, jasno naznačeni i mm -hmm. tako. Mm -hmm. ovaj, tako da da ali s, s, mislim kako da kažem i naši i naši prilozi imaju imaju stavove kao mm -hmm. što ali je između ostalog ja sam danas i učestvovala na, na ovom panelu koji se bavio time stavovima i objektivnošću i uh, ja sam rekla ono š, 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 što znam i što je iz moje prakse a i verovatno svih drugih novinara pokazano, sve je stav u novinarstvu. Druga je stvar, svaka kolumna je stav. Stav je ako ste vi uh, izabrali da svoj prilog krenete jednom slikom, a ne drugom. Stav je i to koga ćete prvog pustiti u svojoj priči, a koga poslednjeg. Sve može da bude uh, stav. Ja sam uruđivala treći dnevnik na RTS-u i uh, vrlo brzo sankcionisana zbog toga što sam objavila nešto što su oni mislili da ne treba, a zapravo što je bilo u javnosti. Ali to je, to je isto stav. A, je li Razumete? to ono sa Tadićem kad baca opti u koš? Ne, mi... to je, ne, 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 To, je, to je kako možete da se poigravate, po, poigravate slikom, ako želite nešto da, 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 prikažete. A ovo je bilo je protest, čini mi se, žute patke, žute patkice zbog ovih Beograda na vodi, oko 30... Rušenje u samom Tako i to... je, hiljada ljudi je bilo na ulici, RTS je u drugom dnevniku objavio neku groznu formulaciju da je to nekolicina građana šetala ulicama u ne znam kom minutu a, a ja sam uređivala treći dnevnik tog dana i objavila priču koja je trajala recimo dva i pol minuta, tri sad više se ni ne sjećam i već sutradan dobila naslovnu stranu nekim a, tabloidima. A, pošto sam ovo što vi ja sad e, govorimo ovaj e, govorila je juče na fakultetu političkih nauka u Sarajevu studentima, onda je to neko okačio na Twitter, pa na Twitteru su se pojavili različiti komentari, između ostalog jedan od komentara je neke žene koja kaže, ja sam sasvim sigurna da obućina ima neki svoj problem sa establishmentom, pa se ona kroz te komentare sa njima obračunava, pa ovaj, evo, zgodne prilike da objasnim ja, ja nemam nikakav lični problem sa, sa, sa establishmentom u Srbiji, nego imam, um, imam problem sa politikama koje, koje oni oni vode. A još samo za kraj da kažem odgovor na ovo drugo pitanje. Apsolutno sam slobodna. Ni, nikad mi se nije desilo da mi je neko rekao možeš ovo, ne možeš ovo, smeš ovo, ne smeš. I e, da se vratim na komentar mm -hmm. na Twitteru i to da imate problem s establishmentom, to je jedno od pitanja na uh, jednom od foruma u okviru drugog festivala Sloboda narodu, je... Spomenulo se patriotizam i novinarstvo. To se često otvara kao pitanje da li je profesionalno odgovorno novinarstvo patriotizam, jer vi kao kritikujete vlast. I voljela bih da čujem vaš stav. Vi u svojim komentarima kritikujete i opoziciju, kritikujete i vlast. Je li to, je li to patriotizam? Ja mislim da je to, da je to blistavi primjer patriotizma. Uh -huh. um. Kako da vam kažem, nije, nije naš posao da mi uh, pratimo vlast, niti je naš posao da mi preno, pratimo vlast u smislu samo da prenosimo dalje njihove poruke. Naš posao je da pratimo što oni rade najpre, ma, manje šta oni, oni govore. Ja sad kad to kažem govorim o tome ovaj, kako treba da izgledaju televizijski prilozi i priče, o, pošto vrlo je interesantno, mene sada ljudi uglavnom vezuju za ovo što ja sada radim, kao da, aha, vi sad ste u komentarima. Da, ali za toga stoji 18 godina jednog je terenskog posla. Ja odlično znam šta je reportaža, odlično znam šta je dokumentarni program, šta je uređivanje dnevnika koji je klot u kojem ne postoji komentar i tako dalje. Tako da hoću ja kažem, nije posao novinara da on slepo prenosi da bude, a vrlo često to pogredno kažu, kao, ideš tamo držiš neki mikrofon. Lijep, pa sad ti tu budeš stvarno u stvari neki držač mikrofona i da, da. dobar deo novinasta u Srbiji se na to sveo naprotiv posao je da ukažete na ono što su što su propusti ili što su laži ili što su manipulacije ili krađe ili šta god znači to Napravo, to je patriotizam. Ako dakle. nije patriotizam slijepo slušati i veličati vlast šta god da radi dakle. i nešto. Dakle. E sad kako se nosite s negativnim komentarima? publike. I kako uopšte razumijete to kada uh, čitaoci, gledaoci, čitateljke, mm. gledateljke zapravo ne razumiju šta mi radimo i šta pokušavamo reći u radu Prvo da vam kažem sasvim dobro, zato što ako vi, um, ako ste već izabrali put da nešto komentarišete, vi morate biti uh, svjesni da, to, da je to rizik i da neće svi ljudi to da razumeju niti možda da razumiješ šta ste htjeli da kažete, niti možda da razumiju na način na koji ste vi to htjeli da kažete. Nego, uh, nego će, ili da se potpuno ne služe, ima putu puno vređanja, na primjer, na tim društvenim mrežama, ali kako da vam kažem, mene to, ne mogu reći da me ne dotiče ali mogu reći da se s tim nešto mnogo ne bavim ne, ne, ne stižem, nemam vremena ovaj, ima ljudi u okviru srpskih vlasti koji su zaduženi za to, oni duže novinare pa ja mm -hmm. tako, bivši savjetnik Borisa Tadića Nebojša Krstić-Krle on, je, on je evidentno duži mene i još neke novinare mm -hmm. i ne postoji ni jedan komentar na koji on nije dao neku otrovan neki, da tipa da da se mene mila štula ili tako nešto mm -hmm. o, ovaj Naravno, on izvrće i na, namjerno ignoriše činjenicu da ja niti sam ratni rat huškač, niti sam ja propagandista. Znači ja samo iznosim svoje, svoje stavove koji, koji se ovaj, onom čovjeku koji njega plaće ne dopadaju. Ali eh, hoću da kažem, mislim da, da, da dobar deo tih komentara vapi iz toga da vi na to reagujete i da se posveđate. I ja uglavnom ne polemišem sa ljudima na društvenim mrežama, ni na koji način, nikad hvala, nikada eh, kada kude. Reagovala sam, s, čini mi se, možda je jednom ili dva puta. Jednom je u vezi sa ratom u Ukrajini, mi smo imali gosta koji je uh, Ukrajinac i ja sam ga pitala za uh, da li je tačno da su te Azov uh, grupe za koje smo mi čitali da su nacističke, da su palili ljude po uh, bioskopskim salama i tako dalje, da su integrisane u njihovu regularnu vojku, vojsku, odnosno ja želim s njim da istaram taj argument koji mm -hmm. uh, Rusija koristi a onda sam dobila neke komentare tipa da ja branim da ja branim profašističke snage. Ne, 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 nego od ljudi. A, da, od ljudi koji su da, da, da. I mislim da sam tad rekla poslušajte još jednom to pitanje bojim se da niste dobro razumeli ja ni na koji način ne, ne, ne ovaj, nikakve profašističke pro snage jedne strane ne branim. I to su vrlo redke situacije, hoću da vam kažem, kad se upustim zbog toga što neko negativno komentariše a ove koji komentarišu sa idejom da se, sad ja nešto upecam pa s njima obračunavam, baš sa slašću Ajde, super. I me, također mi se činilo zanimljivim u okviru debate pitanje koje ste dobili, to je da e, predsjednik Srbije odbija ili ne dolazi u vašu emisiju, iako ga zovete. I čini mi se ne samo on, nego neki njegov najbliži krug. Mm -hmm. I jako mi se dopalo vaše objašnjenje zato što mislim da je vrlo korisno za sve novinare u regiji koji imaju problem sa najvišim funkcionerima vlasti koji im ne, ne žele doći u emisiju ili dati, dati intervju koja god vrsta medija daje. Da, Novinari su skloni da poveruju da je to zato što su oni mnogo važni ili su mnogo opasni ili sad taj političar njih mm -hmm. plaši. Znači ja sam, ja sam ubećen. Ili ih ne voli. Da, ili ih ne voli. Ja sam ubeđena da to nema veze sa istinom. Dakle, ne, ne, niti se Aleksandar Vučić plaši mene, niti se plaši bilo kog drugog novinara. On je naprotiv jako dobro uh, obučen i vrlo ga je teško usmeriti. da, da Što ste da da neki? Koga odkuper. obučava? Imate neke Izraelci. informacije o tome? To da su neke PR Izraelci. škole? Tako, ili... je, tako je, tako hmm. je. Tako je. E, i, I on čovjek stvarno sve, sve tehnike premošavanja, pitanja s, savladao. Stvarno je vrhunski obučaj, da to mogu da kažem vrlo bi teško bilo s njim razgovarati i da i da na intervju pristane ali stvar samo njegove procene odnosno ja vjerujem da to političari inače rade ne plaše se oni sad nekog novinara posebno nego jednostavno procene da nije u njihovom interesu da se na to mediju pojave da neće ništa dobiti ili da to, uh, publika tog medija nije njihova ciljna nije njihova... grupa i to je to i to je jedini razlog zbog kojeg uh, ja mislim u Srbiji je to malo kako kažem specifičnije zato što uh, SNS je jednostavno riješio da ignoriše medije koji su uh -huh. u vlasništvu United Medije i niko uglavnom ne dolazi osim uh, par izuzetaka koje možete da očekujete s na vreme kada tako stranka proceni i par ljudi kojima je to verovatno zadatak koji su kako kažem mogu djelovati kao nenavođeni sami projektirano ko sad su oni tu slučajno a zapravo u, u ja sam sasvim sigurna da u toj stranci nema incidenata ništa nije, ništa nije do kraja slučajno bili ste sa studentima Sarajevskog fakulteta političkih nauka ako sam dobro shvatila imate i neki angažman vezan za uh, fakultet novinarstva u beogradu ne znam da sam ne znam da li, da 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 ne da neka, li srećete studente htjela sam zapravo da vidim um, kako kako vi vidite buduće novinare ili barem studente novinarstva? Koliko su zainteresovani, koliko grizu, a koliko i mi mi nudimo nešto, neke naše strasti koja bi možda mogla da ih motiviše ili smo i mi polako? Da vam kažem nešto, ja ne, ne bih se usudila to da procenjujem zato što nemam, nemam te kontakte koji su česti. Mi ćemo sad u redakciji primiti neke ljude sa fakulteta pa ćemo da vidimo, eto to, koliko su oni e, zainteresovani. E, imamo dve mlade koleginice, mogu vam reći da su vrlo talentovane, vrlo posvećene, recimo, ali su to dvije djevojke koje su došle pre recimo, godinu dana u našu redakciju. E, sada ćemo primiti neke ljude sa fakulteta pa probati sa njima da radimo. E, ja ne mogu sad na osnovu nekog jednog razgovora da procenim da li su oni zainteresovani, nisu zainteresovani, e, ali ono što mogu da kažem je da je mana fakulteta a to je da, da oni studenti izađu tu i sebe obrajam dakle kad sam ja završio fakultet ljudi izađu sa puno teoretskog i praktično ništa praktično, Praktu praktično, znanje. I to je najveći problem. I ja vjerujem, zato sam jučer kad sam razgovarala sa studentima, prvo što sam pitala koliko vas radi. Jer ja mislim da je za novinarstvo ključno da počnete da radite što ranije. Ja sam recimo počela radim u trećoj godini, mislim da je to kasno. A u ostalom, juče sam pričala sa Mićom Čulibrkom, kaže on, ja sljedeće godine punim 65 godina i ispunjavam jedan uslov za penziju, ali ne ispunjavam drugi. Ja kažem, što bi drugi, kaže, 40 godina radnog staža. Pa kako, reko Mićo? I kažem, ja sam počela godina da radim. Znači, hoću da, da kažem, što ima, ima i do toga ovaj zalog za budućnost, mislite i o, mislite i o tome ono da ispunite to za izreli uđete u profesiju, <laughs> da. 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 Uh, Jelena, hvala vam puno, ja vam želim još puno uh, zanimljivih komentara koje će ljudi prepričavati, vraćati, gledati i tako dalje i želim Aha. vam da i dalje radite potpuno slobodno i neometano jer zapravo uh, mislim nekako da je samo slobodan novinar, ozbiljan novinar i u, radi u javnom interesu. Apsolutno, za to ću se boriti. Hvala vam puno. Bila je ovo Jelena Obućina. Pregled dana na OVS. A vama hvala što ste bili s nama u ovom podcastu i sloboda narodu.